Izuzetna čast mi je što boravim u gradu domaćinu i naravno ovom prilikom se domaćinima zahvaljujem na srdačnoj dobrodošlici. Tema mog današnjeg izlaganja je cijepljenje i epilepsija, iako o cijepljenju vjerovatno puno toga već znamo i nekako nije to nekakva nova metoda prevencije, ali zadnjih godinu i pol se jako priča o cijepljenju i svako daje na nekakav način svoje mišljenje, a ovom temom ćemo nekako vidjeti da li postoji ikakva povezanost sa epilepsijom i koji kad što treba napraviti. Prije svega da nešto kažemo samo o tome što je cijepljenje, da malo pojasnimo za sve slušaoce. To je u biti umjetno i aktivno stvaranje imunosti kojima postižemo kolektivnu imunost za sve bolesti koje se prenose s čovjeka na čovjeka. Ukoliko se postigne dovoljan obuhvat populacije cijepljenjem, prijenos bolesti će biti prekinut, to jest imuni pojedinci će zaštititi neimune. Da je to tako, pokazuje nam povijest da smo eradicirali neke bolesti kao što su poliomijelitis ili velike boginje. To su bolesti koje su u prošlosti zadavale velike probleme i veliku smrtnost, međutim danas se one više ne javljaju zahvaljujući cijepljenju. Kako mi u biti taj naš imunološki sustav stimuliramo? Znači, postoje dva načina, cijepljenjem kao aktivnom zaštitom ili pasivnom zaštitom, odnosno unošenjem imunoglobulina. Cijepljenjem u stvari u organizam unosimo nekakve tvari koje stimuliraju naš imunološki sustav i onda on proizvodi protutijela. To može biti na dva načina. Naravno, prije izloženosti uzročniku, to su cijepljenje djece protiv difterije, TBC-a i tako dalje, ili nakon izloženosti uzročniku, na primjer nakon ugriza životinje kada sumnjamo na bjesnoću. Što se tiče pasivne zaštite, odnosno imunoglobulina, njih upotrebljavamo kada nam je potrebna nekakva brza zaštita. Cjepiva mogu biti različita, znači možemo ih razvrstati u nekoliko kategorija, ali znamo da cjepiva mogu biti živa oslabljena, mrtva inaktivna cjepiva, zatim različita toksoidna cjepiva, polisaharidna kombinirana i danas jako dobro znana RNA cjepiva ili cjepiva koje u sebi sadrže virus, odnosno pomoću virusnog vektora se unose u organizam. Cijepljenje u Republici Hrvatskoj je regulirano zakonom, znači Zakonom o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti i te pravilnikom o načinu provođenja imunizacije, seroprofilakse, kemoprofilakse protiv samih zaraznih bolesti. Stoga cjepiva možemo podijeliti na ona koja su obavezna, znači to je cijepljenje djece prema programu obveznog cijepljenja kojeg svake godine propisuje Ministarstvo zdravlja Republike Hrvatske i neobavezna cijepljenja, na primjer kao što je cijepljenje protiv gripe, žute groznice, hepatitisa A i danas najčešće spominjene COVID-19 infekcije. Ovo je kalendar cijepljenja koji je reguliran zakonom i vidimo po kalendaru cijepljenja najviše, odnosno najveći obuhvat se odvija u toj nekakvoj ranoj životnoj dobi, odnosno do 1. godine života, uz nekakva docijepljivanja u samom školskom razdoblju, odnosno razdoblju osnovne škole i u kasnijoj životnoj dobi nakon 60. godine cjepivo protiv tetanusa koje je zakonski obavezno. Međutim, cijepljenje može postati obavezno i u nekim drugim situacijama, na primjer ako se osoba ozlijedi, potrebno je obavezno cijepiti protiv tetanusa. Za osobe koji su pod povećanim rizikom od zaraze, na primjer zdravstveni radnici, intravenski ovisnici, njima se obavezno preporuča cijepljenje protiv hepatitisa B. Zatim za radnike sa životinjama obavezno je cijepljenje protiv bjesnoće, te za osobe koji putuju u različite države i u toj državi postoji propisana obaveza za imunizaciju, potrebno je cijepljenje protiv žute groznice ili
kolere, te naravno u područjima gdje u zajedničkom kućanstvu postoji kliconoštvo trbušnog tifusa, potrebno je provesti cjepivo protiv samog trbušnog tifusa. Naravno, cjepivo kao i nekakve druge antigene tvari može imati i svoje nuspojave. One se javljaju u prvom danu cijepljenja, a može i nakon 6 tjedana od samog cijepljenja. Najčešće su povišena temperatura, glavobolja, bezvoljnost, lokalna reakcija na mjestu primjene unutar 24 do 48 sati. Zatim kao nuspojava može biti alergijska reakcija koja se javi vrlo rijetko i to nekoliko dana nakon cijepljenja ili odmah unutar nekoliko sati nakon cijepljenja. Međutim, naravno znamo da postoje i teže nuspojave i one su uvijek predmet rasprave i zbog tih težih nuspojava često postoji nekakav bunt prema samom cijepljenju. Međutim, iz ove tablice, iako je sitno, možete vidjeti da ta nekakva teža cjepiva se javljaju, teže nuspojave na cjepiva se javljaju vrlo, vrlo rijetko i u ovom nekakvom razdoblju od 3 godine se pojavi znači jedna nuspojava kao nekakav tremor ili epileptički status ili anafilaktički šok i tako dalje. Naravno, postoje i kontraindikacije za cijepljenje, se osobe ne mogu u svakom trenutku primiti adekvatno cjepivo, ali te kontraindikacije znači dijelimo na nekakve opće, kao što su akutne bolesti, febrilna stanja, preosjetljivosti, neke teže alergijske reakcije i posebne kontraindikacije, na primjer kod osoba koji imaju oštećenje staničnog imuniteta, na primjer zbog HIV-a izbjegavamo besažiranje, ili kod osobe koji imaju neke evolutivne bolesti središnjeg živčanog sustava, na primjer u ranoj dobi nekakva nekontrolirana sindromatička epilepsija tipa Westov sindrom u samom stanju napadaja ili nekakva progresivna encefalopatija, one također spadaju u posebne kontraindikacije. Međutim, te kontraindikacije mogu se podijeliti na trajne i na privremene. Znači, privremene cijepljenje će se obaviti naknadno kada znači kada čovjek više ne bude imao nekakvu akutnu infekciju ili febrilitet ili kad ti epileptički napadaji stanu, možemo provesti samo cijepljenje, odnosno kontraindikacije mogu biti i trajne, a u tom slučaju treba razmisliti da se cijepljenje obavi, na primjer, pojedinačnim cjepivama, monovakcinama, a ne ako postoji alergijska komponenta na nekako kombinirano cijepljenje. Što je s epilepsijom? Jer tema današnjeg cijelog webinara je epilepsija i danas je Nacionalni i Međunarodni dan oboljelih od epilepsije. Pitanje prvo koje se postavlja, može li cjepivo uzrokovati epilepsiju? To se vraćamo u ovo najranije doba, znači doba djece, kada oni provode svoja prva cjepiva. Nekako čitajući po literaturi, istražujući, različiti stručnjaci su stvorili različite guidelinese, odnosno algoritme kojima se provodi cjepivo i napravili su veliki opseg istraživanja kakva je povezanost između cjepiva i samih epileptičkih napadaja u dječjoj dobi. Prvo su istraživali naravno one najčešće napadaje koji su slični epileptičkim napadajima, a to su febrilni napadaji, znači u slučaju febrilnih konvulzija, i došli su do zaključka da cijepljenje može povećati rizik od febrilnih napadaja, ali nema nikakvih dokaza da febrilni napadaji utječu na dugoročno preživljavanje, na razvoj ili na kognitivni razvoj u većine djece. Stoga se preporuča da djeca sa anamnezom febrilnih napadaja ili obiteljskom anamnezu febrilnih napadaja primaju sva rutinska cjepiva i da to odrade prema preporučenoj dobi, jer se rizik napadaja povećava kako imunološki sustav zreliji.
Što se tiče djece koje nakon cijepljenja razviju nekakav febrilni epileptički status, u tom slučaju je potrebno istražiti da li postoji nekakva genetska predispozicija, odnosno u tom slučaju postavlja se velika sumnja na genetsku epilepsiju i najčešće se to radi o Dravet sindromu. Što se tiče afebrilnih napadaja, također nisu pronašli nikakvu povezanost da cijepljenje uzrokuje ili povećava rizik od javljanja afebrilnih napadaja kod djece u odnosu na nekakvu drugu zdravu populaciju. Naravno da cijepljenje može izazvati prvi napadaj kod djeteta s genetskom predispozicijom i to u ovom slučaju opet se nekako spominje genetska epilepsija, odnosno genetska varijanta koja će u stvari biti primarni uzrok bolesti, a ne cijepljenje koje je uzrok same epilepsije. Da se malo nekako prebacimo i na odraslu dob, odnosno adultnu dob koje je većina slušača. Uvijek se postavi pitanje da li oboljeli od epilepsije mogu se cijepiti protiv gripe. Znači, kroz nekakva različita istraživanja pronašla sam istraživanje u kojem je bio jako veliki obuhvat osoba, preko 370.000 ljudi. Od njih je 859 doživjelo epileptičke napadaje tijekom samog istraživanja, ali nije zabilježen nikakav povećan rizik od napadaja kod osoba s prethodno dijagnosticiranom epilepsijom, znači bez nekakvog povećanja rizika za one sa epilepsijom i znači studija nije pronašla dokaze u biti u povećanju rizika u odnosu na zdravu populaciju. Danas najaktualnija tema je naravno cjepivo protiv COVID-19 infekcije i epilepsije. Tu sam izdvojila dva nekakva rada. Jedan je iz područja Europe gdje je bilo obuhvat 54 pacijenta i samo je jedan pacijent od ta 54 pacijenta koja boluju od epilepsije imao učestalije napadaje i kod jednog pacijenta je zabilježena nova vrsta napada i na osnovu tog nekakvog, ajmo reći, obuhvata zaključeno je da cijepljenje protiv COVID-19 infekcije, odnosno cjepivo, dobro podnose osobe koje boluju od epilepsije i podržava se preporuka za cijepljenje za pacijente s epilepsijom. Isto tako je pokazala i velika multistudija u Kini gdje je bio obuhvat oko 491 pacijent. Zaključno iz svega ovoga možemo reći da u biti nema kontraindikacija za cijepljenje kod osoba s epilepsijom, da nema kontraindikacija za cijepljenje djece sa dobro kontroliranom epilepsijom ili s obiteljskom anamnezom epilepsije, da se preporuča da djeca s epilepsijom trebaju primiti raspored rutinske imunizacije u isto vrijeme kao i druga djeca, a komplikacije zarazne bolesti naravno mogu biti puno teže od mogućih samih komplikacija cijepljenja. I necijepljena djeca i necijepljeni odrasli imaju naravno povećan rizik od morbiditeta i smrtnosti zbog infekcija uzročnicima, a to možemo spriječiti cijepljenjem. Evo, bila sam kratka. Hvala na pažnji.